u Filomenu, zatim dvije Solunjanima, tri pastoralne, dvije Timoteju, jedna Titu i na kraju Pavlovog opusa dodaje se poslanica Hebrejima. Zato kad uzmete Novi Zavjet i kad idete ovoga gledati Pavlove poslanice, onda prva je Rimljanima, makar je ona nastala, dakle, najkasnije, a onda ovoga, a poslanica Hebrejima je na kraju. Dakle, Pavlove poslanice i onda dolazi poslanica Hebrejima, zato što nije sigurno da ju je Pavao napisao. Mislim da pravoslavna crkva, da oni danas kad čitaju Bibliju, da kažu čitanje posljedice svetoga Pavla, apostola Hebrejima. Dakle, oni još uvijek je drže, ali evo, budući dakle, da nije sigurno da ju je Pavao napisao, samo se kaže čitanje posljedice Hebrejima. Ne spominje se ničije ime, ali ona je toliko po duhu, po tematici, po, dakle, srodna Pavlovim poslanicama, da ako ju i nije napisao Pavao apostol, morao je napisati netko od njegovih učenika ili netko tko je bio veoma, veoma blizak svetom Pavlu apostolu. Tako, dakle, 13 je sigurni i onda Hebrejima najčešće se to tako stavlja uz Pavlove poslanice. Njegove su poslanice plod njegovoga misionarskog rada. U svojoj odsutnosti, dakle, Pavao piše svoje poslanice. Kad je došao u neki grad, osnovao kršćansku zajednicu, otputovao u drugo mjesto, onda on podržava vezu s tom kršćanskom zajednicom gdje je bio preko pisama. To su poslanice. Dakle, poslanice znači pismo. Preko pisama, najčešće odgovara na pitanja koja su mu postavili. Pavao je otišao, oni su sada imaju neka pitanja, ne snalaze se i onda šalju Pavlu pisma i pitaju kako da se ponašamo ovdje, kako da se ponašamo ovdje. Više puta je Pavao slao svoje učenike da izvide kako je stanje u toj zajednici. Pa ako je vidio da tamo ima nekih problema, nesporazuma, svađa, onda je Pavao i sam znao pisati poslanice bez da ga se šta pitalo, da ih jednostavno pouči, opomene i tako dalje. Dakle, one imaju praktični karakter, ali imaju i veliki doktrinalni. Dakle, doktrin znači kako bi to imali dogmatski, naučiteljski karakter. Je sveti Pavao u svemu što radi, što piše, što govori, on uvijek polazi od Isusa Krista. Isus Krist je za njega početak i svršetak, alfa i omega. Sve je u Isusu Kristu. I zato ako Pavao treba i nekoga naribati, ako treba osuditi, ako treba prigovoriti, onda Pavao najprije govori ko smo mi, što smo mi u Isusu Kristu. To je ono što ja i ističem i zalažem se zato da mi moramo najprije svoju vjeru poznavati ako hoćemo po njoj živjeti. Najprije mora dolaziti dogmatika, teologija, poklad vjere, bit vjere, a onda iz toga proizlazi moralka, etika, ponašanje, život. Dakle, ko smo u Kristu, a potom zašto tako živimo? Za svetoga Pavla apostola Isus Krist je jednostavno događaj. E, i sad ću se i tu malo zaustaviti, makar ovoga, može to malo biti, ali dobro, ovo je uvodno, pa neka bude. Što to znači da je Isus Krist događaj? Događaj je povijesna stvarnost, čin, djelo, osoba koja se zbila ili dogodila u određenom povijesnom razdoblju. To znači ovako konkretno. Sve što ja radim, sve što ja učinim u svome životu, to je dio moje povijesti. To sam ja. I ono što sam ja napravio, što sam ja učinio, što se meni dogodilo, to ne može ni Bog reći da se nije dogodilo.
Dakle, nitko ne može izbrisati ono što sam ja u životu napravio. Mogao sam napraviti dobro i mogao sam napraviti zlo. Za ono što sam ja u životu činio, radio, ponašao se, mogu biti na neke stvari ponosan, na neke se mogu sramiti, za neke se mogu kajati, za neke mogu tražiti oproštenje, ne znam šta drugo, ali to je dio moga života, to je dio moje povijesti. Ali to ne znači da će to postati događaj. Razumijete? To je za mene važno. Sve je to utjecalo na moj život, oblikuje moj život, oblikuje moje ponašanje, ono što ja činim i radim, utječe i na druge s kojima ja živim, jer mi smo uvijek u relacijama, uvijek u odnosima, u suodnosima, i dakle sve to što ja činim, što ja govorim, dio je moga života i moje povijesti, ali ne znači da će postati događaj. Događaj je nešto što ima veliku povijesnu vrijednost, veliku povijesnu važnost. Možda je imalo za neki dio povijesti, za neko vrijeme, a neko može imati sve vremensko. I zato taj događaj može biti i pozitivan, može biti i negativan. Recimo, struja kad je nastala elektrika, to je povijesni događaj. Telefon, televizija, to su povijesni događaji. To je nešto što je promijenilo povijest. A mogu biti i negativni događaj, ratovi, terorizam, katastrofe prirodne koje mogu uništiti cijelu civilizaciju, cijeli svijet i tako dalje. Dakle, to su povijesni događaji. I ti događaji, dakle, obilježavaju povijest. Isus Hrist je događaj, i to planetarni. On je događaj za vjernike i nevjernike. Jer nitko tko živi na ovome svijetu ne može živjeti, a da nekako ne dotakne Isusa Hrista. Može biti za Hrista, može biti protiv Hrista, ali ne može reći da Isus Hrist, da ga i neće, da nije, to su nekad komunisti njekali, da uopće nije postoje, danas to više nitko normalan ne neće, da Isus Hrist nije bio povijesna osoba. Ali dakle, da ga netko i neće, da nije postojao, ne može reći da ta osoba kad bi bila i izmišljena, da nije i da nema i da neće imati trajnu vrijednost i značajke za ovu povijest. To znači za svi oni kršćani koji se nadahnjuju evanđeljem Isusa Hrista, koji Isusa Hrista priznaju svojim spasiteljem, svojim učiteljem i tako dalje. Dakle, mi oblikujemo ovu povijest iz svojih kršćanskih uvjerenja. I zato naše kršćansko uvjerenje ili naše kršćansko ponašanje utječe i na politiku, i na ekonomiju, i na izgradnju. Kako bi izgledali, recimo, kako bi izgledao zapadni svijet da nema crkava u našim gradovima. Razumijete? Dakle, zato, evo sad, kaže, počinje ova sinoda biskupska o novoj evangelizaciji. Ja znam da je pokojni profesor Šavdi Bunić govorio da ipak se ne može to tako napraviti kao da mi sada, ta nova evangelizacija, za koga je? Za nas koji smo kršteni, ali koji nismo ili koji nisu zaživjeli to svoje kršćanstvo, pa idemo, jesmo kršćani, kršteni, ali nam je taj poklad vjere, to je nekako je smotano, nekako je zapakirano, kao paket kad si dobio za rođendan, imendan, ali ga nikad nisi otvorio da vidiš. Dakle, da ipak se ne može reći za Europu da mi moramo krenuti od nule. Zašto? Jer zato ti kamo god se okreneš po našim gradovima, sve te nekako ukazuje na Isusa Hrista, ukazuje na kršćanstvo. Da vidi samo te katedrale, crkve, kapela, groblja, križeve, razumijete, već to te, pa ono sve što je obilježilo povijest, pa znamenite osobe o kojima se zovu ulice, trgovi,
institucije i tako dalje, da ga ipak mi ne možemo u Europi, ne može se reći da mi moramo krenuti od nule, kao da nikada nismo čuli za Isusa Krista. Dakle, samo u svijetu Isusa Krista kao događaja možemo razumjeti svetoga Pavla apostola. I sad si postavljamo pitanje, tko je Pavao apostol? Eto, u tome pitanju krije se i odgovor. Pavao je apostol. Da sveti Pavao nije bio apostol, mi večeras ne bismo bili ovdje, ili bismo bili ovdje, ali bismo govorili o potpuno nekom i nečemu drugome nego što večeras govorimo. Čim izreknemo neku tvrdnju, neku konstataciju, mi automatski dovodimo, postavljamo nekim dovoljno materijala za razmišljanje ili možemo razviti diskusiju o jednoj jedinoj riječi, kao što je to recimo apostol. Uz nečije ime dodati i njegovu službu znači pobliže ga definirati, pobliže ga odrediti. Ponekad se dogodi da se netko tako poistovjeti sa svojom službom, da on sam postaje ta služba. Da jednostavno, dakle, nije moguće zamisliti toga čovjeka drugačije nego ono što on, što čini, što radi, s čime se bavi. Da, dakle, gdje je jednostavno njegova služba je njegov identitet, kao njegova druga narav. I zato znate da se to znade za neke osobe koje su, šta znam, recimo, vrlo utjecajne ili radišne i sve, da se onda za njega kaže, on je institucija. Kad si rekao njegovo ime, onda automatski se zna na što se to odnosi. Jer nije moguće zamisliti da bi neka institucija, nešto postalo, bilo, a da nije povezano s njegovim imenom. Dakle, vidite, dogodi se više puta da se poveže osoba i služba koju vrši, koju obavlja, da postane kao njegov drugi identitet. Služba je on i on je služba. To se dogodilo sa svetim Pavlom apostolom. On za sebe kaže da je apostol Isusa Krista. Makar on ne spada u krug 12 apostola i on nikada nije vidio Isusa Krista zemaljskoga. I na temelju svetoga Pavla apostola sam ja izgubio kriz u Varaždinu kao srednjoškolac, jer mi nisu priznali da je Pavao apostol samo radi toga da navuku da i Varaždinci ne izgube, a u tome krizu nasuprot meni je bio jedan koji se zvao Erbi i drugi se zvao Čehok, bivši gradonačelnik Varaždina. I onda, kad je trebalo nabrati sve, onda je bilo 1-1 i non stop nerješeno, i na kraju sam ja ubacio svetoga Pavla među apostole, makar ih je bilo dovoljno, ali su rekli, nije trebalo metnuti Pavla u apostole i tako, samo da ja ne pobjedim, da bude neriješeno. No dobro, dakle, Pavao apostol nije, to svi znajdemo, iz kruga 12 apostola, ali je ovoga, on za sebe uvijek kaže da je apostol. Što više, ako uzmete čitati crkvene oce, to je apologija, dakle, ko su crkveni oci? Ambrozije, Augustin, Jeronim, Ivan Zlatousti, Atanazije, razumijete, dakle, crkveni, dakle, ljudi prvih kršćanskih vremena, oni kad pišu svoja pisma, odnosno tumače sveto pismo, kada napišu apostol velikim slovom, onda je to samo Pavao apostol, niko drugi. Dakle, uzmite čitati crkvene oce i kad budete naišli, recimo, redovnici, svećenici, ako ga mole časoslov i u časoslov kad kaže apostol je rekao, apostol opominje, apostol kaže, to je isključivo sveti Pavao. Dakle, on je jednostavno apostol.
Dakle, reći apostol znači reći Pavao, ni jedan drugi. Nešto slično imate ako putujete recimo u Padovu, idete često, i to i onda ako gledate tamo putokaze, ako pitate ljude, onda će vam i pitati gdje je Bazilika Svetog Antuna Padova, onda će oni reći Bazilika del Santo, Bazilika Sveca. I ne piše Svetog Ante, zašto? Jer svetac je Ante Padovanski, sveta. Kad se kaže sveti, onda je to Ante Padova, ne može biti niko drugi. Razumijete, to je tako, vidite, to je dakle kad ljudi poistovijete osobu sa službom i evo sa životom. Jer to se dogodilo Pavao apostol. Mi ovdje dotičemo same temelje našega bivstvovanja. Spoznajemo kako služba koju obnašamo i posao koji radimo i stavež u kojem se nalazimo daje pečat i ostavlja trag na sve ono što mi činimo. Što dotaknemo, koga susretnemo, kako govorimo, kako odgajamo, kako držimo se, što zastupamo i tako dalje. To nas dovodi do same srži kršćanstva, a kršćanstvo je naš identitet. Kršćanstvo ili vjerni kršćanin nije nešto što stoji pored mene. Dakle, biti kršćanin nije odijelo koje ja mogu svući i obući, koje mogu mijenjati. Kršćanin je moj identitet. Kršćanin je moj život. I zato ne može kršćanin biti ono što se govorilo u komunizmu, da je vjera i religija je privatna stvar. Ona ne može biti privatna. Makar se mi još uvijek ponašamo tako kao da je ona privatna stvar. Kao da u uredu treba živjeti ovako, na cesti ovako, u autobusu onako, a u crkvi treba sklopiti ruke. Dakle, kršćanstvo je moj identitet. Sada kad je bio ovdje pastoralni tjedan za svećenike i redovnike, onda između ostalih je imao predavanje i gospićki biskup dr. Mile Bogović, pa je onda rekao kako u politici, recimo ministar za obitelj ili ministrica, ne mora biti uopće oženjen. Može biti homoseksualac. Može biti, ali je bitno da on obavi svoj posao.